Pozdrav! Dobrodošli na hrvatski jezik. Nadam se da ste priredili olovke, pisanku i čitanku. Ukoliko niste, učinite to sada, a usput pokušajte pronaći rješenje ove zagonetke. Oblak je moja majka, a vjetar je moj otac. Moj sin je potok, a kćer plod zemlje. Što sam ja? Rješenje je kiša. Čestitam svima koji su ponudili točan odgovor. Nije bilo lako. A sada pokušajte zamisliti proljetni kišni dan u kojem plaču i grane i cvijeće. Što mislite, koji bi bio razlog njihova plača? Što li se u prirodi događalo toga dana? Odgovor ćemo saznati nakon što pročitamo pjesmu Proljetna kiša Grigora Viteza. Napišite naslov u svoju pisanku, a potom poslušajte. Proljetna kiša. Čitavo se proljeće rastužilo. Misliš, nikad se nasmijati neće. Plakale su grane, plakalo je cvijeće. Sunce je navuklo crn zastor na svoj prozor. Ptice su odložile svoje citre i saksofone i povukle se negdje u skrivene salone. A mačak je sjeo da vidi što će biti. Nije mislio ni na mlijeko, ni na miša. Čekao je da vidi koliko će dugo trajati kiša. Koje osjećaje je u vama probudila ova pjesma? O čemu ste razmišljali dok sam čitala? A sada molim vas da još jednom pročitate pjesmicu Proljetna kiša. Ukoliko vam treba više vremena, stavite pauzu na video, a nakon toga nastavimo. Nadam se da ste pjesmicu pročitali, a sada ćemo o njoj malo razgovarati. Ja ću postaviti pitanje, a vi pokušajte odgovoriti. I ne zaboravite, sve odgovore ćete pronaći u pjesmi. Tijekom razgovora stvorit ćemo i plan ploče. Prvo mi recite, što je tema ove pjesme? Tema pjesme je proljetna kiša. Zašto se cijelo proljeće rastužilo? Možda jer više nema sunca, jer plaču i grane i cvijeće. Kojim pjesničkim slikama je prikazana tuga proljeća? Tuga je prikazana slikama rasplakanog bilja, sunca s crnim zastorom, utihnulim pticama i mačkom koji nešto iščekuje. Zašto pjesnik kaže da su ptice odložile svoje citre? Što mislite? Možda jer nemaju kome svirati. A gdje su se povukle? Povukle su se u skrivene salone. Što je učinio mačak? Zašto nije mislio ni na mlijeko, ni na miša? Možda je bio i on tužan. Sjedio je i čekao da vidi što će biti. Pokušajte prebrojati koliko ova pjesma ima stihova.
Ako ste dobro izbrojali, treba ih biti 11. Koje riječi se rimuju? Pronađi neke. Evo primjera. Neće, cvijeće, miša, kiša. A kakve proljetne dane vi volite? Nacrtaj u svoju pisanku nakon što prepišeš ovaj plan ploče. Svoje radove slikajte i pošaljite mi na Viber. A za domaću zadaću riješite zadatak iz čitanke na 113. strani. Zadatak kod pčelice kaže ovako. Nacrtaj strip o proljetnom oblaku. Kamo je išao, koga je obradovao i što mu se dogodilo. Radite u svoju pisanku. Budući da ćemo hrvatski imati ponovno tek u ponedjeljak, imate dovoljno vremena i za riješiti zadatke u radnoj bilježnici na 98. strani.